Zamisli da danas moraš platiti kaznu za prekršaj koji ćeš možda napraviti tek za mjesec dana. I to, kažem, možda napraviti. Malo glupo zvuči, zar ne? Ali upravo to radimo svaki put kada brinemo o onome što tek dolazi. Možda dolazi. Seneca je prije 2000 godina rekao: više pati onaj koji pati prije nego što je potrebno. Ili ti više patimo u mašti nego u stvarnosti. Većina tvojih katastrofa dogodila se samo u tvojoj glavi. Preživjeli ste otkaz, prekid i tu sramotu 1000 puta, a da se nisu ni dogodili. Osjećaš stvarnu bol zbog izmišljenih scenarija. Kradeš mir od vlastite sadašnjosti da bi nahranio strah od budućnosti. Razmisli, ako se loša stvar dogodi, patit ćeš onda. Zašto želiš patiti 2 puta? Usredotoči se na ono što imaš sada.